Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas je na redu još jedan provjereni starinski kolač iz bilježnica naših mama i baka, a to su odlične Julka šnite. Bogata bijela krema, ukusan biskvit s orasima i čokoladom, kao i hrskavo lisnato tijesto, čine slasticu savršenog okusa. Prvo treba ispeći lisnato tijesto, 2 puta po 250 grama. Na podlogu sam stavila papir za pečenje i na njemu ću razvaljati jednu polovicu lisnatog tijesta na veličinu protvana od pečnice. Razvaljano tijesto zajedno s papirom za pečenje prenijet ćemo na preokrenuti protvan te ga obrubiti nožićem da se makne višak. Nakon toga sve na više mjesta treba izbosti vilicom. Tijesto pečemo u zagrijanoj pečnici na 200 stupnjeva 12 minuta. Na isti način ću razvaljati i ispeći i drugu polovicu lisnatog tijesta. Vodite računa da pečeno tijesto ostane svijetlo. Ostavit ću ga da se ohladi na sobnu temperaturu. Zatim slijedi izrada biskvita. Od 5 bjelanjaka napravit ću čvrsti snijeg. U isto toliko žumanjaka dodat ćemo 150 g šećera i pjenasto umutiti. Na pari treba otopiti 100 g čokolade za kuhanje, pa kad se prohladi ubaciti u smjesu žumanjaka i šećera i dobro umutiti. U 100 g mljevenih oraha dodajem 40 g glatkog brašna i 1 prašak za pecivo, pa ću ih pomiješati. U više puta ubacit ću ih u tamnu smjesu i svaki puta dobro izmiksati. Na kraju također u više puta dodajem snijeg od bjelanjaka te ću sve ručno sjediniti s pjenjačom. Biskvit sipam u protvan od pečnice kojeg sam prekrila papirom za pečenje te ću ga dobro zagladiti. Peče se u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 20 minuta, a zatim ga ostavljamo da se ohladi na sobnu temperaturu. Za kremu treba pomiješati 2 vanilin šećera sa 120 g brašna. Od 600 ml mlijeka uzet ću 20 žlica i pomiješati s brašnom tako da nema grudica. Ostatak mlijeka stavljamo da zakuha, pa ga mičemo sa strane, te ćemo u njega uliti smjesu mlijeka, brašna i vanilin šećera. Sve treba promiješati, vratiti na vatru, te uz miješanje kuhati da se krema zgusne. Zgusnutu kremu ću pokriti prozirnom folijom da se ohladi na sobnu temperaturu. Ako nemate prozirnu foliju, s vremena na vrijeme po vrhu promiješajte kremu da se ne stvori korica. Dok se krema hladi, izradit ćemo 250 g margarina sobne temperature s isto toliko šećera u prahu. Kad se krema ohladila, u više puta je dodajemo u izrađeni margarin i svaki put ćemo je dobro izmiksati. Gotovu kremu treba podijeliti na 2 jednaka dijela. Slijedi slaganje kolača. Na dno sam stavila jedno lisnato tijesto koje ću premazati s polovicom kreme. Zatim preko stavljamo hlađeni biskvit i lagano ću ga pritisnuti da se bolje spoji s kremom. Biskvit ću premazati drugom polovicom kreme.
Budući da je biskvit ispao malo veći, kremu neću razmazati na rubove koji vire preko lisnatog tijesta. Poklopit ću s drugim lisnatim tijestom, pa na njega staviti papir za pečenje i neki teži predmet da se lisnato tijesto što bolje primi za kremu. Nakon što se kolač preko noći ohladio u frižideru, odrezat ću višak bez kreme, te prije posluživanja posuti sa šećerom u prahu. Ako vam se dopao ovaj fini kremasti kolač, dajte nam like i zapratite nas, a bilo bi mi drago da svoje dojmove napišete i u komentaru. Sve naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!